Kinoklub Karlovac je najdugovječnija karlovačka udruga koja se bavi filmom i koja pokriva cijeli jedan spektar audiovizualnih djelatnošću, jedan od najstarijih kinoklubova u Hrvatskoj. Kinoklub je od jedne male izvanškolske aktivnosti u zadnjih 20 plus godina narastao u stvarno jednu ozbiljniju organizaciju sa vrlo neozbiljnim ljudima, ajmo to tako reći. Kinoklub ne okuplja samo pojedince i članove, kojih je negdje 20-ak aktivnih plus 100-tinjak onih koji su na neki način vezani. Ta tradicija i veliki broj ljudi koji je prošao i na neki način bio vezan uz Kinoklub, ono što ga i čini jedinstvenom udrugom na ovim prostorima, vjerujem i u Hrvatskoj, s obzirom da evo, od 1999. godine mi zaista kontinuirano radimo. Osnovnu djelatnost Kinokluba možemo podijeliti u neka 3 glavna područja. Prvo su programi koji obuhvaćaju festivalsku djelatnost, to su svakako i edukativni, to jest obrazovni programi, te uz one ostale možemo stvoriti jednu grupu kinoprikazivalačkih djelatnosti. Kinoklub je narastao i razvio nekoliko projekata. Najveći onaj u organizaciji sa Filmskim savezom, to je Filmski revija mladeži for River Film Festival. Kako je Kinoklub krenuo od mladih za mlade, tako su krenule i radionice za mlade, odnosno tečaj filmske umjetnosti, koji je i najdugovječnija radionica u Kinoklubu Karlovac. Kroz 9 predavanja, snimanje jednog kratkometražnog filma i procesa montaže, polaznici nauče u stvari kako izgleda sve iza scene. Nakon toga potičemo u stvari naše polaznike da realiziraju svoje filmove dalje. Tijekom cijele godine surađujemo sa školama. Nekako se u Karlovcu stvorio jedan hub filmskih družina kojima smo svima pomogli da se usustave. Trenutno u području Karlovca i Duge Rese ih djeluje 10-ak, što je za ovo jedno malo geografsko područje stvarno dosta. Tijekom godine imamo i jako puno jednokratnih radionica, različitih tematika, pa tako neke od radionica koje smo proveli su i film i strip, radionica stop animacije, radionica pisanja scenarija, radionica analogne fotografije i slično. Prekrasno je vidjeti da nova lica dolaze, novi klinci, kako ih mi zovemo, iako to nisu djeca uglavnom. Već je riječ o mladim ljudima koji su u potpunosti zainteresirani za film i žele svoje filmske ideje na neki način provesti. U ovu godinu smo ušli i sa osvježenim vizualnim identitetom, komunikacijskim kanalima koje smo otvorili i nadamo se da će i to biti jedan alat kojim ćemo privući i mlađe generacije. Želimo pozvati sve mlade zainteresirane za filmsku umjetnost da se jave ili na društvenim mrežama ili na službeni mail udruge. Bilo bi nam jako drago da se što više mladih uključuju u naše programe koji su besplatni i dostupni svima u Karlovcu. I dođite nam na radionice i festivale.